naše iskustvo, ono što čovjeka najviše boli i što ja ovim putem i apelujem na naš zdravstveni sistem i kompletan sistem, da li u gradu, da li u kantonu, da li u federaciji, jer kroz naše iskustvo i razgovore sa drugim oboljelim, konkretno od mijeloma, informacije su sljedeće, da postoje tretmani liječenja, međutim oni su dostupni samo uz finansiranje samih pacijenata, koliko može. Svi smo svjesni svakodnevnih apela za pomoć, prikupljamo porukama sredstva da se liječe da li oboljeli, da li bilo koji drugi zdravstveni slučajevi, tako da mislim da u tom slučaju treba puno toga poraditi. Konkretno lijek bortezomin koji koristi moj tata, mi ga ne možemo kupiti ovdje, znači iz svojih sredstava finansiramo i uzimamo ga preko udruženja u Hrvatskoj. On je trenutno tamo dostupan i hvala Bogu da ga na taj način možemo nabaviti, ali isto tako i fondovi koji su zaduženi za te lijekove, pa evo i ovim putem bar malo suosjećajnosti, ako ništa, da se pokrene na neki način, da se omogući svakom oboljelom. Da li je to mielom, da li je to bilo koja onkološka bolest ili bilo koja druga bolest, da se omogući liječenje.